U ovom videu se bavimo tautologijom, evo vidimo iskaznu formulu, znači koja je zapisana, ali trebamo je pokazati, odnosno pokazati da je baš ova formula tautologija jednom nestandardnom metodom u pitanju svođenje na suprotnost, odnosno kontradikciju, pa ajde da vidimo kako bi to radilo, odnosno koji je princip koji se ovdje primjenjuje. U prvom koraku, koji je standardni, znači uvijek se kreće znači, na ovaj način, znači kažemo neka je vrijednost, znači to bi bilo vrijednost od ovoga, od ove iskazne formule, evo tako, prepišemo je, P implicira Q, i ne Q povlači ne P, znači neka je netačno. Odnosno, pretpostavili smo suprotno, znači pretpostavljamo da nije tautologija. Jer kada bi bila tautologija, onda bi uvijek vrijednost bila tačna. Hajde dalje da vidimo. Ovdje u principu imamo, kada bi pogledali znači, kako ova iskazna formula izgleda, imamo znači lijevu stranu, to je ova srednja zagrada, imamo desnu stranu, to je ovo nep. Ako je ona netačna, znači vrijednost njena netačna, onda pogledamo implikaciju, ona je znači u osnovi implikacija, bi morala da bude, znači lijeva strana, morala bi da bude tačna, a desna strana bi morala biti netačna, jer implikacija je jedino tada netačna. Znači, onda je ta lijeva strana, znači vrijednost lijeve strane, a lijeva strana je P implicira Q i ne Q, znači to mora biti tačno u vrijednosti, i ova desna strana, ona je samo ne P, ona mora biti netačna. Dalje možemo da zaključimo, pošto je vrijednost od ne P netačno, onda će vrijednost od P biti tačna. Znači onda vrijednost od P je tačna. I šta možemo iz ovoga ovdje da zaključimo? Pošto ovdje imamo konjukciju, tako, u osnovi te lijeve strane konjukcija, konjukcija je tačna jedino kada su obje strane konjukcije, to znači i ova zagrada, P implicira Q, i ova druga strana, ne Q, znači kada su obje tačne. I važi vrijednost od P implicira Q tačno, zarez vrijednost od ne Q isto tačno. Znači ovo je tako zbog osobina konjukcije, tako. Kao što smo imao prije iskoristili osobinu implikacije. Hajde dalje da vidimo. Šta ćemo da ovdje zaključiti? Iz ove vrijednosti ne Q da je tačno, znači bilo bi da je vrijednost od Q obrnuto netočno. Pa šta bi se onda desilo? Pošto je vrijednost od Q netačno, a u ovoj implikaciji znamo da je rezultat tačno, i znači Q je netačno, onda nikako P ne može da bude, znači nikako P znači ne bi moglo da bude tačno, jer u situaciji tačno implicira netačno, imalo bi rezultat netačno. E sada, mi smo ovdje za sad zaključili da je vrijednost od Q netačno, kaže pa prema 3, znači prema prethodnom koraku, imamo da je vrijednost od P tačno, odnosno bio bi vrijednost od ove implikacije, šta? Ako imamo da je tačno P i Q netačno, te tačno implicira netačno, onda bi rezultat bio netačno, što je u suprotnosti
sa čim, pa u suprotnosti je sa trojkom. Ovdje nam kaže, znači da ova implikacija je tačna. Ovdje smo dobili da je netočna. I time je dokazana u stvari suprotna tvrdnja, odnosno tvrđenje, odnosno da vrijednost istinosna ove iskazne formule nije netačno, već da je baš suprotno tačno, odnosno da je ta iskazna formula tautologija.